Znao sam da nas toliko ima. Ali oni kažu, vi ste mali. Vi ne možete uspjeti. Vas nema nikakve ankete. Vi ne postojite. E, mi smo ti mali građani koji razmišljaju svojom dušom, svojim srcem, koji volimo svoje, a ne busamo se svaki dan. Mi postojimo. Nas je puno. Mi smo građani koji volimo i cijenimo svoju prošlost. Ali mi ne živimo u prošlosti. Mi živimo u sadašnjosti. Mi smo građani koji želimo živjeti u budućnosti. Mi smo građani koji želimo dobar život za sebe. Želimo pravdu za sebe i svoje sugrađane. Želimo bolji život za našu djecu. Ne želimo da nas stalno povijest vuče nazad. Poštujemo i cijenimo svoju povijest više od ičega. Oni prije nas su nam omogućili da živimo slobodno. I mi to nikada nećemo zaboraviti. Ali ovo je trenutak koje mi želimo promijeniti. Ne želimo mi promjene za 10 godina. Želimo promjene odmah.